gospodine Tomislav Tomaševiću, kako ste licemjerni, otpustili ste negdje oko 800 radnika, zaposlili 1000 u gradu Zagrebu, što znači da imamo još 200 više nego prije, a među njima su i vaši uhljebi iz Možemo, simpatizeri i članovi stranke. Ne bi to ništa bilo čudno da on u predizbornoj kampanji 2021. se zalagao upravo protiv toga. I onda je on dao svoj odgovor u stilu tako ste i vi, ali gradonačelniče, niste vi došli na ovo mjesto da budete kao i mi, vi ste drugačiji. I kao takvi očekujemo od vas. Čak i mi iz oporbe očekujemo da budete drugačiji. Htjela sam da se malo dotaknemo sjednice Gradske skupštine koja je iza nas, da nam vi iz svog pogleda prepričate kako je bilo. Pa ja mogu samo do početka aktualnog sata. Vjerojatno ste vidjeli, bila je u svim mainstream medijima. Ne, nisam, bio sam ljut. Znate zbog čega? Imao sam pravo na postaviti pitanje na aktualnom satu slučajno gradonačelniku, kojem se uvijek oslovljavam gospodin Tomislav Tomašević, i bio sam prvi. Ja sve svoje izjave, odnosno sve nastupe snimam. Dok sam ja postavio kameru i stavio mikrofon, došao sam za govornicu i postavio sam pitanje koje se ticalo uhljebljivanja.